U gradskoj vijećnici grada Vukovara gradonačelnik Ivan Penava uručio je predsjedniku Lions kluba Vukovar rješenje o financiranju jednogodišnjeg pilot projekta naziva Halo pomoć u vrijednosti većoj od 8.000 kuna. Riječ je o izvaninstitucionalnoj skrbi za osobe treće životne dobi prema modelu zapadnih zemalja. Postoji i daljnja intencija širenja brige za starije osobe. Pametni telefon i SOS tipka spasu vukovarskim umirovljenicima samcima. Prezadovoljna sam. Od kako ga imam, mjesec i po dana je prezadovoljna sam. Jeste li upotrijebili već ovaj SOS tipku? Pa do sad još nije, ne daj Bože da baš padne, da moram, ali nije daleko od toga jer sam počesto padala, a sad vodim računa. A kako bi život Vukovaraca pod stare dane bio koliko toliko siguran, pobrinuli su se iz Vukovarskog Lions kluba koji su iskustva zemalja zapadne Europe donijeli kod nas. Riječ je o jednogodišnjem pilot projektu Halo pomoć ukupne vrijednosti nešto više od 23.000 kuna u koji je uključeno 14 Vukovaraca, osobe treće životne dobi.
ove godine članovi Vukovarskog Lions kluba koji su zaključili da i ove godine treba ponoviti. Lani po prvi puta uvedeni znanstveno-stručni skup dr. Vladimir Remedi na kojem se prigodno obrađuju zdravstveno aktualne teme. Svojim angažmanom u tome su doprinijeli predavači s Vukovarskog veleučilišta te osječki i zagrebački liječnici. Logičan je bio odabir tema povodom Svjetskog dana bolesnika. Odlučeno je da se sve odnose na bolesti modernog doba. Od glave do pete teško je bilo odabrati organe koji najviše trpe, ali križobolja je svakako uvrštena u konkurenciju. Ja govorim o sindromu bolnih leđa, znači odnosno ozljedama, mehanizmu nastanka ozljeda lumbalne kralježnice. Je li istina da je to jedan od najčešćih uzroka izbivanja s posla i općenito pobola? Pa je, jako puno studija se vodi o tome, u principu već dugo vremena se rade evaluacije, ali niko nije našao rješenje kako bi se to izbjeglo. Današnje vrijeme, način na koji ljudi žive, vrijeme koje provode neaktivno sjedeći ili stojeći na poslu dovodi do ozljeda koje su neminovne kroz duže vremenske periode. Može se napraviti, postoje načini da se to koliko toliko izbjegne pridržavajući se nekih osnovnih pravila, ali uvijek su potrebni stručni savjeti da ne bi došlo do još gorih ozljeda nego što su prouzrokovane neaktivnošću. Osim o križobolji, na predavanjima su tematizirane bolesti krvožilnog sustava, probavnih organa te prijeloma bedrene kosti. A zanemarene nisu niti medicinske sestre. Jedna sestrinska tema o palijativnoj medicini, odnosno važnost dokumentacije u bolničkoj palijativnoj skrbi i brizi za palijativne bolesnike, odnosno stare i nemoćne. Predavačima je odgovaralo doći jer su predavanja bodovana, a posjetiteljima jer je znanje dragocjeno. Zašto se vi zauzimate da se to na ovako visokom nivou obilježava? Lions klub Vukovar je, znači u suradnji sa Općom županijskom bolnicom Vukovar i bolnicom hrvatskih veterana i veleučilištem Lavoslav Ružička u povodu 24. svjetskog dana bolesnika pokrenuo sad već drugi po redu znanstveno-stručni skup dr. Vladimir Remedi. Inače, dr. Vladimir Remedi je bio ugledni vukovarski liječnik, humanista, humanitarac, branitelj, nosilac spomenice grada Vukovara i mi smo njemu u čast organizirali ovaj skup. Skup je prijavljen u sve tri komore, znači liječničku, sestrinsku i terapeutsku komoru i bodovan je sukladno pravilniku komore, a što nam je iznimno drago da ove godine smo u Hrvatskoj liječničkoj komori dobili 9 bodova za sudionike skupa, što je jedan skup karakteriziran jednim višim nivom. Ovakvim sadržajima se afirmira i Vukovarsko veleučilište, koje se neprestano kadrovski širi i osnažuje kako bi moglo biti znanstveni rasadnik svojega područja.
Vukovarskoj park šumi Adica održana je humanitarna akcija Vukovarski kros Hrvatskoj na ponos. Sudionici i posjetitelji prigodnom su kupnjom pomogli djeci s teškoćama u razvoju iz udruge Vukovarski leptirići. Sudionici ove sportsko-rekreativne humanitarne akcije okupili su se kako bi pomogli udruzi Vukovarski leptirići. Cilj ove akcije je da što više osoba okupimo u Adici. Projekt promovira zdrav život, boravak u prirodi, druženje i naravno humanitarni karakter, znači pomoći vukovarskim leptirićama. Ja sam inače, otkako znam za sebe, volio sportske discipline. U akciju su se uključila djeca razne dobi koja su se natjecala u brojnim sportskim disciplinama te osobe s invaliditetom. Trčimo za leptiriće, za njihov prihod. Nastavnik tjelesnog nam je ponudio tu ideju da možemo sudjelovati u tome. Mi smo se složili sa njim. Pa evo, došao sam, zato sam najbrži u razredu, eto. A evo, bit će sve ovo lijepo. Udruga Vukovarski leptirići svojim djelovanjem poboljšava kvalitetu života djece s teškoćama u razvoju. Mnogo je dobre volje, kažu, ali ne i sredstava za rad. Volonteri su prodavali majice po simboličnoj cijeni od 20 kuna, a prikupljeni novac bit će namijenjen upravo leptirićima. Nažalost, udruga Vukovarski leptirići ima problem u financiranju rehabilitacije koja je zapravo po Ustavu, po svim konvencijama i deklaracijama zagarantirana djeci s poteškoćama u razvoju. Medalju su dobili samo neki, no pobjednici su svi oni koji su došli poduprijeti ovu hvale vrijednu akciju. Program je završen zajedničkom fotografijom svih sudionika poredanih u obliku Vukovarskog vodotornja.